Dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u Impuls razvoja. Često u ovoj emisiji govorimo o tome kako je turizam bitan segment kada je u pitanju gospodarstvo i razvoj Osječko-baranjske županije, a najveći dio priče o turizmu odnosi se na Baranju. No da bi se turizam razvijao, treba biti razvijen čitav kraj, treba biti dobra komunalna infrastruktura i sve ostalo što čini u stvari i život stanovnika na nekome području. Upravo razvoj Baranje tema je ove naše današnje emisije. Prometna povezanost bitan je segment naravno i za razvoj, pa će tako nova prometnica koja povezuje općinu Kneževi Vinogradi i općinu Popovac puno značiti stanovnicima obje ove općine. To je jedna od tema koju vam u idućim minutama donosi kolega Dalibor Kasač, a ona druga kojom su se pozabavili na terenu jest uređenje doma za stare i nemoćne osobe u Belom Manastiru. Desetogodišnji san Baranjaca o izravnom prometnom povezivanju južnijeg baranjskog naselja Kamenac u općini Kneževi Vinogradi i sjevernijeg Popovca, najvećeg naselja u istoimenoj baranjskoj općini, konačno postaje stvarnost. Nova dionica prometnice između Kamenca i Popovca, koja je dugo čekana, dugo na kraju kraja lobirana strane svih Baranjaca, ne samo načelnika općine Kneževi Vinogradi i Popovac, nego želja i nas, naravno, kao administracije županije koja je svjesna koliko ova cesta u biti znači. Ovo je potpuno nova cesta, dužine 5,5 km, vrijednost 24 milijuna kuna, o kojoj se govori priča još od 2011. godine. I evo, danas je pri kraju, za dan općine čini mi se da ćemo imati i svečano otvorenje ove ceste. Ovaj zajednički projekt Županijske uprave za ceste, općine Kneževi Vinogradi i općine Popovac je došao pri kraju, odnosno nalazimo se u samom finišu realizacije. Ovo je izuzetno važan projekat, ne samo za naše dvije općine, nego je za Baranju u cijelosti, kako je župan rekao, u onom prvenstveno gospodarskom smislu. Jer izgradnjom ove prometnice siguran sam da će utjecati na daljnji razvoj naše najvažnije gospodarske grane uz poljoprivredu, a to je turizam. Jer doći će do povećanog prometa roba, ljudi, usluga, vjerujemo pojavit će se novi gosti u konačnici i investitori. I to je ono što je očekujemo kao ključne benefite i dobrobiti od ove prometnice. Nova će moderna prometnica Kamenac-Popovac u mnogome olakšati i ubrzati međusobnu prometnu povezanost sjevera i juga Baranje, te općenito otvorenost baranjskih, gospodarskih i turističkih središta prema ostalim dijelovima Osječko-baranjske županije kao i susjedne Mađarske. Ova cesta ne samo da otvara jedan potpuno novi prostor u kojem će prvenstveno žitelji Baranje moći posjetiti, doći vidjeti, ali ono što je ovdje bitno za naglasiti to je da će se turistička ponuda strašno kvalitetnije organizirati i bit će bolja ponuda na kraju krajeva, a kada ukomponiramo ovu cestu upravo u to. Tako da ova cesta je od velikog, stvarno velikog značenja cijeloj Baranji, cijeloj našoj županiji i u turističkom i u gospodarskom i svakom drugom smislu. I evo, napokon smo je dočekali, to je prvenstveno Baranjci koji koriste, koji će koristiti, a posebno i naše dvije općine Kneževi Vinograd i Popovac, koji će ovu cestu moći koristiti i kao što sam rekao i za gospodarstvo i za gospodarske aktivnosti, ali prvenstveno za turističku aktivnost i za turističku ponudu. Evo, ovo je nastavak širenja mreže Baranji ove cestovne infrastrukture. Baranja je veliko gradilište, govorimo o cestovnoj infrastrukturi. Napomenut ću da uskoro završavamo 5C koridor koji je započeo pri nekih 4 godine skoro. 5C koridor uskoro je gotov do Belog Manastira, nastavlja se odmah nakon završetka te prve dionice dodatnih 5 km do granice sa Mađarskom, tako da ćemo do kraja 2023. godine imati u potpunosti završenu punom profilu 5C koridor. Obilaznica oko Belog Manastira napreduje svojim tijekom i ona će isto vrlo brzo biti gotova. Kad govorimo o ostalim investicijama na području Baranje, napomenuo bi naravno završetak uređenja dvaju dvoraca u Tikvešu koji su već gotovi, koji će ovih dana biti i predstavljeni javnosti. Početak i priprema obnove dvorca Eugena Savojskog u Bilju. Zatim nekoliko sustava navodnjavanja koje radimo kao županija, te niz drugih investicija koje se tiču od
zajedničkih projekata između županije i općine u kojima smo zajedno sufinanciramo ili ih financiramo. To su manji projekti koje on sad ne bi nabrao, jer njih ima stvarno jako puno i uglavnom to su projekti koje općine trebaju komunicirati s javnošću. Naravno, nastavljamo dalje sa besplatnom đačkom prehranom, osnovnoškolci svi imaju besplatnu prehranu i projekti koji su još u najavi su svakako projekti koji se tiču poljoprivrede, koji se tiču turizma, investicije, ulaganje u poljoprivredu. Prvenstveno govorimo o potporama u poljoprivredi, ali govorimo naravno o investicijama u turizmu. To su potpore onima koji se bave turizmom, oni koji se žele baviti turizmom i oni koji će se u budućnosti odlučiti za bavljenje turizmom. Tako da investicije koje se događaju na području Baranje su stvarno velike, ozbiljne. Te investicije koriste prvenstveno ljudima koji ovdje žive, koriste cijeloj županiji, nadam se i gospodarskom razvoju, ali i demografskoj obnovi. Evo, cijeli taj mozaik aktivnosti je zapravo usmjeren i ka popravljanju demografske slike, pogotovo Baranje, ne samo istočne Hrvatske. Tako je, svi ovi projekti su u ulozi toga. Ne možemo naravno napraviti sve što bi preko noći podiglo demografiju, nešto što će preko noći promijeniti demografsku sliku Osječko-baranjske županije, istoka Hrvatske, na kraju krajeva cijele Hrvatske koje je demografskim problemima. Ali istok je na neki način onako najosjetljiviji na to i najugroženije. Ali sve ovo što radimo, radimo upravo u tom smjeru. I mislim da uspijevamo polako vratiti prvenstveno ljudima vjeru u zajednicu u kojoj žive, u prostor koji žive. Vraćamo im na kraju krajeva vjeru da se vrijedi boriti, isplati se boriti, ostati ovdje, živjeti ovdje. Nova radna mjesta se otvaraju se nove mogućnosti, nove perspektive u našoj županiji i nije Osječko-baranjska županija ono što je bila prije 10 ili 15 godina, jedna od županija koja pokušava preživiti od godine do godine. Mi sada proaktivno, intenzivno radimo na tome da niz aktivnosti potenciramo, niz projekata potenciramo, gospodarskih aktivnosti koji donose ne samo u onom smislu nekakav projekat kao što ova cesta, nego ova cesta kao takva mora donijeti i dodane sekundarne benefite, a to je upravo to razvoj i turizma i gospodarstva koji će onda na kraju krajeva generirati i bolju i kvalitetniju demografiju, bolje kvalitetnije plaće, veći broj radnih mjesta i sve ono što ide uz to. Da je ovo najvažnija cesta za općinu Popovac, od osnutka općine Popovac. Znači, dogodit će se upravo ono što mještani Popovca prvenstveno željno očekuju, čak i od prije u prijašnjoj državi, da Popovac bude protočno mjesto. Jer to vrlo utječe na sam razvoj samog mjesta, naravno i općine. Ovime će se općina Popovac otvoriti ne samo prometno, nego i u turističkom smislu. Već imamo određene upite određenih investitora za upravo ovaj dio Baranjske planine. Čak i mijenjamo i prostorni plan u određenim segmentima kako bi se omogućila gradnja određenih objekata upravo na ovim dijelovima gdje prolazi ova cesta. Naravno, mještani će imati skraćeno putovanje prema Osijeku, praktički Kneževim vinogradima se za nekoliko minuta. Naravno, to će biti obostrana korist i za jednu i za drugu općinu. Ono što mi očekujemo da će uz povećan promet i vozila, znači se razviti i gospodarstvo, turizam i naravno sve ono što ova cesta će donijeti. I ovim putem bi iskoristio priliku da stvarno zahvalim od sveg srca u ime osobno, u ime općine i mještana općine Popovac, županu Ivanu Anušiću i Osječko-baranjskoj županiji što su podržali ovaj projekt koji mi stvarno već dugo očekujemo. Općina Kneževi Vinogradi biti će na svega 10 minuta od graničnog prijelaza Udvar i granice sa Republikom Mađarskom. U zadnje vrijeme veliki novac, tako kažem, veliki investitori se pojavljuju upravo iz Republike Mađarskoj u Republici Hrvatskoj, konkretno na području Baranje, Slavonije i vjerujemo da ćemo i mi u konačnici imati nekakve benefite od svega toga. Evo i na kraju koristim priliku naravno da se zahvalim Županijskoj upravi za ceste, županu na razumijevanju i vjerujem da ćemo, kako sam rekao, svi imati benefite od ovog projekta. Mi trenutno na području općine Kneževi Vinogradi u tijeku su investicije u vrijednosti više od 55 milijuna kuna. Konkretno, ja to često znam spomenuti, etno selo Karanac kao naš top brand je najveće gradilište u Baranji gdje se trenutno je u izgradnji sustav javne odvodnje, odnosno kanalizacije, vrijedan 18 milijuna kuna. Radi se na rekonstrukciji glavne ulice u Karanci, ulice Nikole Tesle. Radimo u sportskom parku Karanac, također na području Kneževih Vinograda značajna su ulaganja u našu poslovnu i poduzetničku
poduzetničku zonu u vrijednosti od 8 miliona kuna. Radi se rekonstrukcije dvije ulice, također vrijednosti 8 miliona kuna, značajne investicije u selu Zmajevac gdje se uređuje centar naselja u vrijednosti 1 milijun kuna itd. itd. Tako da zaista, evo, nastavili smo punom parom i mislim da naši mještani imaju itekako razloga za zadovoljstvo. Izgradnja ove prometnice započela je polovinom lipnja prošle godine, a bit će kompletno završena i opremljena okomitom signalizacijom do polovine lipnja ove godine, što će biti čak 2 do 3 mjeseca ranije prije prvobitno utvrđenog roka. Nakon što je nedavno završena energetska obnova doma za starije i nemoćne Beli Manastir, smještenog u ulici Bana Jeračića, upravo je završeno uređenje prostora u potkrovlju njegove glavne zgrade, u što je Osječko-baranjska županija kao osnivač uložila dodatna sredstva. Nedavno smo dovršili kompletnu energetsku obnovu ove same zgrade. Sad, danas posjećujemo dio potkrovlja koji je uređen, kojim je investirano 500.000 kuna za 12 novih korisnika, najteže i najugroženije skupine starih i nemoćnih ljudi, kao što vidite, tako da je kapacitet povećan za 12. S time da nastavljamo i dalje sa investicijama i dolje, kao što ste vidjeli na ulazu samom doma, se grade i uređuje se još novi prostor, novi smješteni kapaciteti. Vrijednost tih radova je 1.800.000 kuna, njih ćemo uskoro dovršiti i predstaviti javnosti. Populacija nam je sve starija i ovaj problem oko brige o starijim osobama je dosta velik i vidite, ovako svako ulaganje je enormno bitno i za grad Beli Manastir, naravno, čak evo, ovdje su korisnici sa šireg područja Osječko-baranjske županije. Hvala naravno Osječko-baranjskoj županiji i županu koji je odlučio, evo koliko čujem od ravnatelja, ova investicije sa energetskom obnovom prelaze čak 8 milijuna kuna sve zajedno uz ova ulaganja koja će biti ogroman novac u gradu Belom Manastiru, a s obzirom na cijene energenata, evo vidjet ćete koliko se ovo isplaćuje već sada. Novo uređeni prostori za korisnike, ja sam ovdje boravio često, dolazili smo prije COVID-a u posjete redovite, ovo izgleda puno bolje nego što je bilo prije. Na današnji dan imamo 168 korisnika koji su smješteni kod nas na smještaj, inače kapacitet nam je 180 osoba. Trenutna nepopunjenost zapravo dugujemo tome što je u tijeku još izvedba jednog većeg projekta od ovoga. Znači, to je taj projekt u vrijednosti od 1.800.000 kuna. Njegova poenta je u tome da će se prostor za upravu prebaciti u potkrovlje, s obzirom da naše korisnike gledamo adekvatnije smjestiti u prizemlje, dakle bit će smješteni u naš trenutni prostor koji koristi administrativno osoblje, a dok će dakle uprava biti prebačena u potkrovlje, te će socijalne službe također dobiti svoj prostor u prizemlju koji je do sad stajao neiskorišten. Znači, time ćemo još dodatno povećati kapacitete koje trenutno imamo. Na smještaju dom od trenutka kada osoba preda zahtjev čeka se ovisno o tome zapravo koji tip usluge osobi treba, ako je kvalificirana kao prvi, drugi ili treći, ovisno o tome, negdje između 6 mjeseci i možda 2 godine. Malo pojasnite samo to rangiranje umirovljenika, imate da. Otvoreni dio, zatvoreni, polupokretne, nepokretne. Da. Dakle, osobe koje iskažu interesi, koje podnesu zahtjev za smještaj u dom, rangire, dakle njihova dokumentacija prolazi komisiju za prijem i otpust prema različitim pravilnicima, znači osobe se rangiraju prema njihovim funkcionalnim sposobnostima i zdravstvenim kao dakle samostalne osobe, kao djelomično ovisne osobe i kao osobe potpuno ovisne o tuđoj pomoći i njezi. Znači, prema tome se uvrštavaju na listu čekanja. Oni koji su rangirani kao treći stupanj usluge, znači oni ovisni o tuđoj njezi pomoći, zapravo nekako najprije dolaze na red, što je zapravo sasvim logično, jer takve osobe nažalost su redovito i nekako pri kraju svog životnog putovanja, tako da tijeka, tako da se takva mjesta najbrže ovoga prazne i popunjavaju. Dok one osobe naravno koje ulaze kao potpuno samostalne osobe u domu obično požive između 10 i 15 godina, znači dok im se zdravstveno stanje ne pogorša, tada ih mi već ovoga sukladno njihovim željama dalje premještamo iz odjela u odjel kako već to priliči.
župan i belomanastirski gradonačelnik tijekom zajedničkog suobilaska doma najavili dodatna ulaganja u ustanovu kao i općenito u socijalni sustav Osječko-baranjske županije. Ono što je ključno i bitno za reći, to je da kontinuirano investiramo i ulažemo u kvalitetu i standard naših domova za stare i nemoćne, a taj standard i da je kvaliteta stvarno na nivou, to pokazuje naravno i veliki interes korisnika koji čekaju i na listi za čekanje da bi ostvarili pravo boravka ovdje u našim domovima za stare i nemoćne na području Osječko-baranjske županije, konkretno u Đakovu, Osijeku i Belom Manastiru. Grad je ovo još jedan dodatni sadržaj. Ovaj dom je naravno već dugi niz godina ovdje, rešilo se problem i evo grijanja i svih ovih sustava koji će se nadograđivati i mislim da možemo biti ponosni uz zdravstvenu evo skrb u gradu Belom Manastiru, investicije i u zdravstvu, u domova zdravlja i u ovakve ustanove koje su nam evo iznimno potrebne, s obzirom da koliko čujem će se broj i potrebe u idućim godinama s obzirom na starost povećavati. Evo, ovo je samo jedan segment jedne šire slike socijalne demografske politike gradske uprave. Pa trudimo se koliko god možemo, evo, mislim da evo župan zna da smo prvi grad koji je potpisao ugovor za sufinanciranje kredita u poticanju gospodarstva, stambena zbrinjavanja i dobro je priča da evo već imamo u prvih 2-3 mjeseca 8 korisnika koji su koristili poticaje uz županijske, uz APN, znači imamo dobru priču ostanka mladih ljudi ovdje. Završili smo natječaj za kadrovske stanove, na raspolaganju nam je Središnji državni ured. I evo, trudimo se zadržati ljude, osigurati im koliko mi možemo biti suport, radna mjesta i stvoriti uvjete za život, a evo kad dođu u godine koje su ove, osigurati im opet dostojan život, život čovjeka u jednom ugodnom ambijentu i skrb o njima kroz evo cijelu. Svi zajedno, sinergija, evo kažem, županije, grada i naravno vlade će evo sigurno polučiti i dobre rezultate. U domu za starije i nemoćne Beli Manastir trenutno je dakle smješteno 168 korisnika, a završetkom svih radova kapacitet će se povećati na ukupno 180 osoba. Ravnatelj doma kaže kako se za smještaj u ovoj ustanovi čeka između 6 mjeseci do najviše 2 godine, ovisno o zdravstvenoj kategorizaciji umirovljenika. I za kraj ovog impulsa razvoja idemo do jedne od najrazvijenijih općina u Baranji. Riječ je naravno o općini Bilje. Razgovaramo sa načelnikom Ciskajem. Evo, načelniče, kako ste vi zadovoljni, kako napreduju ulaganja u Baranju i kada je u pitanju županijska razina, ali i općenito, koliko taj razvoj napreduje posljednjih godina? Pa evo, s obzirom na situacije koje nas zaista nemilosrdno pogađaju od pandemije pa evo ovog rata, ja moram reći da sam zaista zadovoljan. Uvijek može bolje i mi svi težimo boljem. Drago mi da imamo sa županijom izvrsnu suradnju, ali isto tako i sa državnom razinom. Što se tiče ulaganja od strane ministarstava, mislim da uvijek može malo brže. Znači, ne kritiziram nikoga, ja to često puta naglašavam, ali pitanje povlačenja sredstava kroz EU fondove kad realiziramo, dok se vrate nazad i dok možemo krenuti sa nekakvim drugim projektima, tu nešto malo šteka, ali količinski onako kad usporedimo nekako razdoblje do 2013. jer ja sam od 2013. na čelu općine, kada bih to usporedio, ovo je zaista, zaista svemir u odnosu na ono što smo imali do sada. Sa županijom izvrsnu suradnju, na koncu konca evo imamo i zajednički projekt u dvorcu, koji je u punom jeku, zaista projektiranje, trafostanicu novu, moramo nažalost trafostanicu novu napraviti jer snaga koju ima u ovom trenutku i kojom se može opskrbljivati dvorac nije dostatna, tako da imamo u projektiranje i izgradnju nove trafostanice preko 400.000 kuna, to je zajednički projekt sa županijom, parkiralište i sve ono ostalo što je potrebno da bi jedan takav projekat zaživio. Da, u stvari kad govorimo o dvorcu, vjerojatno da nije bilo dobre suradnje sa županijom, ne bi ta priča ni krenula. Sjećamo se da je to više desetljetna borba, rekli bismo, bila da dvorac dođe u vlasništvo općine i da se napokon počne na njemu nešto raditi, da prestane to propadanje takve vrijedne građevine. Pa da, evo, ja dugo pamtim, ja sam dugo u općini Bilje, od 2005. godine ima nekakav kontinuitet, tako da 2006. godine uopće zaživjela ta ideja da krenemo u obnovu dvorca i ne župani, ja bih ovdje zaista istakao župana Ivana Anušića, onog trenutka kada je Ivan Anušić došao na čelo županije i nakon našeg razgovora to se riješilo zaista za 6 mjeseci. Mi smo počeli razgovore odmah nakon izbora.
već u 12. mjesecu 2.12. je taj dvorac bio u vlasništvu Osječko-baranjske županije i općine Bilje i ta suradnja je svakim danom zaista sve bolja i u svim segmentima. Mi kad krenemo od suradnje od toplog obroka za općinu Bilje, tu prednjači ispred svih jedinica lokalne samouprave, jedino grad Osijek više subvencionira to. Svi programi, svi projekti županije koje županija ima, mi sudjelujemo tu, prepoznali smo županiju kao svog partnera i jednostavno mislim da ono što do sada radimo je izuzetno dobro, nastavit ćemo apsolutno pratiti inicijativu županije jer županija prati zaista i nas. Da, vi ste se orijentirali na turizam kao pokretač gospodarstva općine i ulažete u stvari najveći broj investicija ide u tom smjeru da se poboljšaju kapaciteti i sve ono što će privući turiste ovdje k vama. Evo, dok snimamo ovaj razgovor nalazimo se i u jednom novom prostoru, prostoru koji pripada turističkoj zajednici općine Bilje. Da, ovdje ovo je jedan prekrasan prostor koji smo završili prije par mjeseci. EU projekt Ruta divljeg Dunava u sklopu kojega smo zaista obnovili prostor ovdje za turističku zajednicu, ali jedan multimedijalni centar, nabavili 10 bicikala, što mehaničkih, što električnih, za iznajmljivanje. Uz to imamo još uvijek u ovom trenutku u procesu provedbe projekta oživljavanje Biljske stepe, šetnice, vidikovca, nabavke traktora, preko 2 miliona kuna vrijednost projekta. Znači, nastojimo, ovo malo prije smo pričali o dvorcu, sve ovo što radimo, Stara Drava, uređenje, sve to vezano uz turizam, jer definitivno općina Bilje je prepoznata kao izuzetno dobra lokacija. Hvala dragom Bogu, Park prirode Kopački rit imamo ovdje. Šteta bi bilo i ludost ne iskoristiti sve te potencijale koje imamo. Tako da nastojimo, možda bi bilo dobro da možemo malo brže to rješavati, ali u ovom trenutku je tako kako je, nastojimo tempo zadržati i u svaku priliku koja nam se ukaže zaista iskoristiti, ne bi li poboljšali turističku ponudu, na taj način povećali broj dolazaka i noćenja turista, a samim tome jedan dio sredstava svakako završava kroz potrošnju i sve ostalo u proračun općine Bilje, tako da to je jedan zaokruženi ciklus, nastojimo to pratiti, zahvaljujem se svakako županiji jer nas prati u svim našim manifestacijama i događajima, tako da ja sam zaista zadovoljan. Rekao bi neko što će jednoj općini njezina turistička zajednica, no sve ono što se događa i broj noćenja i dolazaka turista koji raste iz godine u godinu, u stvari opravdava to. Pa netko kaže što će jednoj općini, pa ja ću naglasiti i napomenuti svima onima koji vjerojatno ne znaju, dosta ljudi vjerojatno ne zna. Turistička zajednica Bilje je prva turistička zajednica ovdje u Baranji, a jedna od prvih Osječko-baranjske županije. Na vrijeme su oni koji su vodili općinu Bilje prepoznali ono što možemo iskoristiti, ono što općina Bilje i njeni prirodni potencijali nude. Tako da, evo, da, stanovnici općine Bilje su se opredijelili, imamo u ovom trenutku poljoprivredu i turizam. Sve ostalo je nekako u zapečku jer rat je učinio svoje, tržište su zauzeli neki drugi, nekako tešku industriju nismo imali, ono od industrije što smo imali devastirano je zastarjelo. Tako da, evo, ljudi su se nekako preorientirali. Na koncu konca blizina grada Osijeka je tu, dobar dio naših stanovnika i žitelja živi, odnosno radi u Osijeku, živi ovdje, radi u Osijeku, tako da nemamo potrebe za nečim drugim. Turizam je idealno nešto čime se mi ovdje možemo baviti i šteta je, kažem, ne iskoristiti sve to. Da. Uz turizam ulaganja koja će ga poboljšati još dodatno, uvijek se naravno mora ulagati i u neke druge stvari jer ljudi tu žive, postoji infrastruktura koja je potrebna i onom ostalom stanovništvu koje se ne bavi turizmom, a to je u stvari nešto što iziskuje stalna ulaganja. Rekli bismo jedan začarani krug, kad sve odradite onda možete krenuti iz početka. Pa tako je, ali ta komunalna infrastruktura, naravno da uz to što je bitna i potrebna lokalnom stanovništvu, ali je bitno i za njihov život i za posao o čemu se bavi. Turisti žele doći u ruralnu sredinu, ali pa nisu baš oduševljeni ako moraju hodati po rupama, blatu i sve ostalo, tako da vezano je to, jednostavno ne možemo i to odvojiti. Mi smo u ovom trenutku prijavili na Ministarstvo regionalnog razvoja jedan projekt rekonstrukcije Dubrovačke ulice, preko 5 milijuna kuna težak. Projektiramo, prijavili smo dva projekta za izradu, odnosno za izradu projektne dokumentacije sportske dvorane i nastavak biciklističkih staza. Tako da nastavimo nekako pratiti tempo, tu smo uz ovu komunalnu infrastrukturu koju smo do sada napravili i sve ono što smo novo radili, apsolutno je vidljivo da radimo po najvišim standardima. To je ono što nastavljamo. Imamo još puno planova, tu smo. E sad, ja bih volio da i priliv stanovništva bude još malo veći. Mi u ovom trenutku svakako
i na to se moramo osvrnuti. Nažalost, iako smo mislili da neće biti rezultati tako poražavajući, općina Bilje preko 800 stanovnika ima manje, samo Bilje negdje 400. Tako da volio bih da još više, unatoč svim našim demografskim mjerama, da još više ljudi dolazi. Znamo da je puno ljudi došlo, ali evo upravo zbog toga je to naša obveza da vodimo računa i o ovim novim dječjim vrtićima koje imamo, jer evo u planu se nam i projektiramo i nove jaslice, tako da povećamo kapacitet uz produženi boravak koji imamo ovdje u osnovnoj školi Bilje, da nekako ponudimo svim tim mladim ljudima koji dolaze jedan vrhunski standard, da dođu ovdje da se osjećaju dobro. Naravno, tu imamo i ceste i nogostupe, kanalizacija, plin, sve ono ostalo što ide. Tako da općina Bilje, što se tiče komunalne infrastrukture, je poprilično dobro opremljena, ali kao što ste i sami rekli, to iziskuje stalna održavanja, stalna ulaganja, to je jedan neprekidni ciklus, mi nastojimo to pratiti. Drago mi je da i resorna ministarstva, ali i županija to prate, ja im se ovom prigodom zaista i zahvaljujem na tome. Kada se govori o velikim gradovima, onda često gradonačelnici znaju reći da im je cilj da centar grada bude jednako uređen i na jednakoj razini kao i oni rubni dijelovi grada. Da spustimo to na razinu općine, onda bismo mogli reći centar općine, mjesto po kojem općina i nosi ime i ona sva ostala pripadajuća mjesta. Kakva je tu situacija kada ste vi u pitanju odskačuli druga sela od Bilja ili se trudite i vi da to bude jednakomjerno razvijeno? Pa mi se moramo truditi, mi nismo sad, evo uzem sebe za primjer, pa ja nisam načelnik mještana Bilja, da, nego općina, općine Bilje, tako da evo kad pogledate kako izgleda primjerice centar Vardarca, centar Kopača smo uredili, ostalo nam je, to je nešto što projekat imamo, građevinsku dozvolu imamo, malo su nas poremetili, kažemo, ovi novčani tijekovi i pandemija koja je bila. U suradnji sa Županijskom upravom za ceste smo napravili projekt i ishodili građevinsku dozvolu za uređenje centra Luga, tako da apsolutno nastavljamo. Ali evo, kod nas kad dođete, svi ulazci u Bilje, kad pogledate izlazci, vidite na koji način su uređeni, tako da zaista nastojimo dati nekakav štih, jedan lijepi primjer svima onim drugima i uložiti što je moguće više truda i sredstava da nam sva naselja izgledaju uredno. Trudimo se, imamo svoje komunalno poduzeće, naravno, opet ću reći, mislim da uvijek može bolje i trebamo o tome težiti, ali svakako, na koncu ispadne da je najlakše izgraditi nekakvu komunalnu infrastrukturu, ali poslije toga postaje problem održavanje nje, tako da novaca je sve manje što se tiče izvornih sredstava, a potrebe je sve više. Mi nastojimo evo pratiti nekako to, do sada smo u tome uspijevali i ja želim vjerovati i vjerujem da ćemo nastaviti tako i dalje. Za ovo izdanje Impulsa razvoja toliko, lijep vam pozdrav iz Baranje. Doviđenja.